Na dnevnom svjetlu vidimo našu planetu kao veliku kuglu sa kopnom, okeanima, ali i oblacima. No noću utisak je drugačiji. Posmatrana iz svemira, Zemlja kao da oživi sa svim svojim svjetlima. Ovu unikatnu sliku omogućava nam satelit, zapravo posebno dizajnirani instrument na njemu, koji nam, kako tvrde naučnici, daje vrlo detaljan pogled na Zemlju noću. Is able to collect what scientists say is a remarkably detailed view of the Earth at night. In some places, na nekim mjestima gradska svjetla nalikuju usamljenim zvijezdama na nebu, dok negdje ostavljaju dojam okupljenih galaksija. Satelit je toliko precizan da može pokazati čak i brodove egipatskog Nila, velike plamenove plinskih sagorijevanja nastalih kao nus pojava naftnih istraživanja na Bliskom istoku. Prelaskom satelita preko tamnih dijelova Himalaja može se vidjeti kako su ljudska naselja povezana prirodnim granicama. Čak i političke granice su vidljive pri pogledu na Sjevernu i Južnu Koreju, kao i cijeli niz ribarskih brodova u Žutom moru. No, nisu sva svjetla električna. Užareno svjetlo požara diljem Australije jednako su uočljiva. Ovaj novi pogled na našu planetu nudi unikatnu perspektivu za upoznavanje mjesta u kojem živimo, te spoznamo koliko je utjecaj ljudske populacije širom svijeta, bez obzira koliko intenzivno ili jedva primjetno njihova svjetla sjaje.